Sa 10. broju zastave 750 dolazi nam rezervoar goriva. Ovdje ima onak dosta tih nekih sitnih dijelova za sastaviti. Ali ne bi trebalo biti komplicirano, ko što ništa do sad. Osim onih spajanja kablova dok smo imali. Nadalje u drugom dijelu časopisa je 101. Zastava 101 ili ti zastava 1105, kako se je zvala, za poljsko tržište. Evo, ovo bi bili dijelovi i to je to u ovom prvom dijelu. Idemo na sastavljanje. Evo nas u ovom drugom dijelu. Možemo krenuti sa sastavljanjem. Idemo spojiti rezervoar prvo. Mora sjest u ove utore. Potreban je jedan KP vijak. Evo, to je riješeno. Nadalje potreban nam je ovaj, sad uzimamo ovaj priključak, kako ga zovu, te crijevo. Ugurnemo u treba ga nataknuti samo. Jesmo, sad nam je potreban rezervoar. Ovaj dio ide ovdje, ne možete fulati jer ima zazore kako ide. Evo ga. Ugurano je. Sad nam je potreban ovaj dio. I namjestimo lagano rezervoar. S time da ovo crijevo gurnemo u ovu rupicu ovdje. Evo, to bi bilo to. Ovdje ne bi trebali fulat. Ovdje dolazi jedan vijak i ovdje vijak. A radi se o SM vicima. Ja ću malo podmazat svaki. Da ga lakše mogu šrafit.
više kulja malo pobrišim. I rezervoar bi bio na mjestu. Dalje idemo sa poklopcem ili ti čepom. Tako. Nakon toga ide poklopac kabela, koji također ne bi trebali fulati, jer jedan ovaj pipak je deblji, drugi tanji. Tako su i ovdje rupe. Jedna je deblja, druga tanja, pa evo lagano uđe. Ne možete fulat. Nakon toga uzmemo ove. Imamo žuti kabel koji gurnemo u jednu rupu. Koliko ide. A ne ide baš previše. I crveni. On ide prema naprijed. I to se sad poklopi. Sa štitnikom kabela. On na sebi ima ove utore. Evo, naravno, ispalo je već, jer ga ništa ne drži unutra, samo se stavi tek toliko. Sad će ga štitnik kabela fiksirati. Evo. Pritisnemo koliko ide, oni se ne miču. I imamo završnu fazu u kojoj postavljamo ovaj remen. Samo da vidim kako ide, evo ovako. On dolazi ovdje i sa jednim TM vikom ga pričvrstimo. Kojeg ću ja isto prethodno nauljit. Evo ga, izgleda tako. I to bi bilo to. Što se tiče ovog 60. broja. Gledamo se dalje. Lijep pozdrav svima.